Evo, nalazimo se na Jadranskom trgu u gradu Rijeci i iza mene možete imati priliku pogledati jedan od riječkih znamenitosti, dakle poznati riječki neboder, koji je napravljen tamo negdje 40. godina 20. stoljeća, kada je ovaj grad bil pod Italijom. Ima i vrlo interesantnu priču o njegovoj izgradnji, a ona bi glasila da ga je financiral računovođa poznatog svjetskog kriminalca Al Caponea. A s obzirom da znamo da Al Capone zbog računovođe završio u zatvoru, jer to mu je bil jedini grijeh, onda možemo znati sposobnost tog računovođe i u izgradnji ovoga nebodera ili štračatela, kako bismo mi u Rijeci rekli. Sa moje desne strane nalazi se palača Jadran, to jest Adria. Ona je danas sjedište riječkog, to jest hrvatskog brodarskog poduzeća Jadrolinije. Vrlo je interesantna za pogledat i s ove strane, ali i sa morske strane. Ima vrlo upečatljivu i interesantnu fasadu sa kipovima koji simboliziraju s ove strane zemlje, ljude, zemalja s kojima je rijeka nekad trgovala. Imamo Egipćanku, imamo Indijku, imamo Islandjanku, imamo Indijanku iz Amerike. S druge strane su kipovi koji bi simbolizirali zanate u brodarstvu. A recimo i još jedan detalj, da na ovom mjestu prije nekih stotinja godina nalazila se gradska vijećnica u kojoj je radil Antun Mihanović, skladatelj hrvatske himne, koju je napisal baš na ovom mjestu u Rijeci. Dakle, lijepa naša, tekstualno napisana u Rijeci i obavljena u Gajevoj matici Hrvatskoj.
Nalazimo se na pješačkom zoni grada Rijeke na popularnom korzu i iza mene imate prilike vidjeti gradski toranj sa satom i sa grbom grada Rijeke koji se nalazi na sedmom njezinom vrhu, dakle dvoglavi orao. Inače, ovo su bila nekad glavna gradska vrata za ulazak u srednjovjekovnu Rijeku. Iznad vrata vidite dva reljefa, dakle dva reljefna lika. Jedan je Karlo VI, drugi je Leopold I. Leopold I je značajan za Rijeku jer njoj je podaril grb, a Karlo VI je značajan za Rijeku zato jer je omogućio slobodnu plovidbu Jadranskim morem i od tad je Rijeka praktički postala jedna od nezaobilaznih pomorskih trgovačkih destinacija u ovom južnom dijelu Europe. Ulaskom kroz ova vrata dolazimo u stari grad Rijeku koji je praktički u ovim svojim gabaritima i zidinama bil negdje do 18. stoljeća i koji je zemljotresom koji je zadesilo ovo područje tamo negdje 1850. godine praktički izašali svojih gabarita i počeli se širiti prema moru, to jest nasipavanje mora, nastala je današnja Rijeka kojom smo upravo imali prilike šetati do sad.
Evo, nalazimo se u starom gradu Rijeci, točnije na jednom mjestu gdje su na vidjelo dana izašli rimski ostaci od rimske rijeke, to je ondašnje Tarsatike, kako se je rijeka zvala. Ovdje se nalazimo na mjestu jednog vojnog zapovjedništva. Praktički smo prošli kroz rimski luk koji se nažalost danas obnavlja, pa ga ne možete vidjeti u puno njegovoj ljepoti, a od ovog vojnog zapovjedništva protezali se obrambene rimske zidine koje su praktički vodile skroz gore do Slovenije, do Triglava. Dakle, Klastura Alpium se zove taj zid koji je bil obrambeni zid za čuvanje rimskog carstva, dakle jedan limes. Više manje svi znamo da su Rimljani radili dosta tih limesa da bi očuvali svoje veliko carstvo. Nama je nekako i poznat onaj Dunavski limes koji se nalazi gore na krajnjem istoku Slavonije, ali ovaj riječki i dan danas možemo pronaći nekakve ostatke na toj trasi tog rimskog zida koji je praktički služio za čuvanje cjelokupnog tog rimskog područja, čak smo se više približavali samom Italiji, to je samom Rimu, to čuvanje te njihove države je bilo kvalitetnije. Evo, nalazimo se pred katedralom Svetog Vida, prvostolnici tu u Rijeci. Ona je rotondastog, dakle okruglog oblika i ja mislim da je jedina takva građevina u Republici Hrvatskoj što se tiče sakralne umjetnosti, a recimo i to da je početak njezine gradnje tamo negdje u 17. stoljeću, negdje 1630. godine i gradnja je trajala pa nekih 200-tinjak godina, poslije čak i na dograđivanja i praktički je ovo sakralni centar Rijeke, jer od same te katedrale pa kad idemo prema crkvi Marijinog uznesenja uvijek su se protezali objekti samostani koji su bili vezani za crkvu. Danas ih više nema, početkom 20. stoljeća oni su srušeni i tu je napravljeno niz poslovnih i stambenih zgrada. Inače, uz samu katedralu sa moje desne strane gore imate priliku vidjeti jednu zgradu koja je danas zatvor, ali nekad je to bila gradska tvrđava gdje su živjeli kapetani i ljudi koji su se brinuli za sigurnost grada Rijeke. S obzirom da je danas to zatvor, a za vrijeme Italije je taj zatvor bil u ulici Via Roma, mi u Rijeci onako i dan danas zovemo naš zatvor Via Roma, pa onda još malo nadodamo i nikad doma.
Evo, nalazimo se na mostu hrvatskih branitelja koji simbolizira borbu 90. godina 20. stoljeća za hrvatsku državu. S tim da vratimo se u malu daljnju povijest, na ovom mjestu je bila granica između Kraljevine Italije i Kraljevine Jugoslavije. Govorimo o 20. godinama i koja se praktički protezala u sam rub ovog mrtvog kanala, kako ga mi Riječani zovemo. Inače, sa moje lijeve strane u daljini možete i pogledat spomenik ljudima koji su 40. do 45. godine ginuli na ovom području da bi Rijeku i Istru vratili u maticu zemlju, dakle pod hrvatsku upravu. U daljini iza spomenika vidi se brijeg, sušački brijeg, to jest vidi se Trsat, i gore na samome vrhu možemo vidjeti Trsatsku gradinu koja praktički dominira cjelokupnim Kvarnerom. Kada smo na ovom mjestu, vrijedno je spomenut da danas grad Rijeka je jedinstveni grad, ali nekad i to nije bilo baš tako. Sastajalo se od grada Rijeke i grada Sušaka. Grad Rijeka je bil u Italiji, grad Sušak je bil pod Kraljevinom Jugoslavijom. 40. godina, kada su partizanske jedinice oslobodile ova područja, grad se ujedinil i ponovo je počet živjeti jednim dahom. Nalazimo se ispred spomenika braniteljima iz Domovinskog rata. Dakle, na ovom je mjestu upisana su sva imena ljudi koji su dali život za Republiku Hrvatsku, koji su bili sa područja zajednice općina Rijeka i praktički simbolizira borbu naših ljudi za slobodu i za neovisnost Hrvatske. Recimo još jednu bitnu stvar, Rijeka nikad nije bila vojno ugrožena i ovdje nisu bile borbene aktivnosti. Mi smo slobodu naše Rijeke, Istre i Primorskog kraja čuvali na ličkim bojištima i uspjeli smo to očuvati.